Franjevački samostan u Kraljevoj Sutjesci dobio je novu rasvjetu koja će osvjetljavati i uljepšavati vanjski dio samostana. Ovaj projekat je realiziran u saradnji općine Kakanj, privrednih subjekata, ali i uprave samostana uz posebnu angažiranost gvardijana Fra Željka Brkića. Moram reći da je upravo ovaj projekat koji je iznimno bio zahtjevan i također iziskivao također materijalna sredstva. Završavamo taj projekat koji smo započeli još prije 2 godine, a radilo se zapravo o zamjeni dotrajalih elektroinstalacija i postavljanja nove rasvjete u samoj crkvi. To smo završili, evo rekao sam, prije 2 godine. Ali evo, sama situacija malo sa koronom nas je poremetila da nismo mogli tada i jedan i drugi projekat završiti, pa smo evo prošle godine na jesen zapravo započeli i ovaj projekat i drago mi je da smo evo napokon taj posao, dakle ovaj projekat priveli kraju. Opredjeljenje općine Kakanj je da kontinuiranim aktivnostima doprinosi razvoju i unapređenju kulturno-historijskih znamenitosti, ali i da obogati turističku ponudu koja će privući turiste na područje općine Kakanj. Ono što nam predstoji dalje jeste u stvari da se stavimo na raspolaganje kao lokalna zajednica i za ove slične objekte, ali i za sve druge naše kulturne objekte, značajne objekte na području općine Kakanj koje trebamo unapređivati, koje trebamo na najbolji način prezentirati radi svih naših sugrađana, ali isto tako radi svih turista koji će doći u Franjevački samostan i u staru kraljevsku džamiju, isto tako kraljevske dvore, obići staru, najstariju bosansku kuću, a onda naravno i stari grad Bobovac. Sve je to naš identitet, sve je to naš Kakanj, mi to trebamo prezentirati i na najbolji način svima pokazati. Povodom realizacije ovog projekta upriličeno je druženje za sve prisutne. Ovom prilikom gvardijan Sutješkog samostana Fra Željko Brkić obznanio je prisutnim gostima da mu je istekao mandat, te da nakon 6 godina obnašanja te dužnosti odlazi na novo radno mjesto. Poslije ovog mandata koji sam proveo ovdje kao gvardijan u Kraljevoj Sutjesci, u narednom periodu bi trebao obnašati službu župnika u župi Osova kod Žepča. Ono što me uistinu raduje u svemu tome je da sam i poslije svega ovoga i dalje ostao u ovom našem Zeničko-Dobojskom kantonu i blizu svome rodnome kraju i blizu i svojoj općini Kakanj. Vi ste od 2012. ovdje? Da, pa je, od 2012. sam tu, ali službu gvardijana sam obnašao, dakle, ovih posljednjih 6 godina od 2016. godine i mogu reći, evo, kroz ovih 6 godina sam nastojao koliko sam mogao, dakle, i voditi ovaj samostan i svoju župnu zajednicu i učiniti ono koliko je moglo na obnovi prije svega ovoga našega Franjevačkog samostana u Kraljevoj Sutjesci. Dužnost gvardijana Fra Željko Brkić će obnašati do polovine mjeseca jula, kada će zvanično završiti svoju misiju u Sutješkom samostanu. Na kraju sa ove svečanosti je poručeno da saradnjom lokalne zajednice, privrednih subjekata i različitih ustanova i institucija moguće je postići određene rezultate u lokalnoj zajednici.